U četvrtak, 20. lipnja u 20 sati na programu Radio Televizije Herceg Bosne pogledajte dokumentarni film Priča iz logora 4. osnovne škole. Film Udruge hrvatskih logoraša HNŽ-a snimljen je u povodu 30. godišnjice zatvaranja toga logora, jednog od najzloglasnijih zatočeničkih centara koji je bio pod nadzorom armije BiH. U njemu je bilo zatočeno 120 hrvatskih civila i vojnika, a ubijeno je njih 17. O mučnim detaljima iz logora bivše 4. osnovne škole nakon 30 godina govore bivši zatočenici koji svjedoče o premlaćivanjima, zlostavljanjima i drugim brutalnostima kroz koje su prošli. Njihova potresna svjedočanstva pogledajte u četvrtak u 20 sati na Radio Televiziji Herceg Bosne.